to je uvijek loš znak. Dakle, kad god ključni ministri iz vlade odlaze, ne znam točno koji su razlozi. Međutim, vidim prve reakcije i na, u medijima da se radi o najuspješnijem, najboljem ministru koji ima jako dobar rejting i slično. Podsjetit ću da sam ja upozoravao ministra Marića na vrijeme da se uvjeti na tržištima mijenjaju i da će biti puno skuplje Hrvatskoj ako čeka da se zaduži. Nije me poslušao, čekao je i u zadnjem izdanju hrvatskih obveznica uvjeti zaduživanja su puno gori nego što su mogli biti. Tako da i sam ministar imao je puno propusta u radu. Znam da mu je bila vrlo nezahvalna situacija. Priznao je više puta da gdje god je uspio uštediti kunu, morao je to ulijevati u zdravstvo koje kao vreća bez dna. Prema tome, ja mu želim sve najbolje, ali za gospodina Plenkovića ovo stvara jedan problem, bi rekao, i ne ulijeva povjerenje. Ne ulijeva povjerenje, način kako odlazi ministar i vrijeme. Ja osobno mislim da Hrvatsku čeka jako teško vrijeme, recesija. Recesija je na vidiku i mislim da on snosi jedan dio odgovornosti za to stanje. Možete li pretpostaviti zbog čega je ministar dao ostavku? Imate li neku ideju oko toga? Ja mogu samo nagađati, odlazi na pola mandata kad su još gospodarski pokazatelji relativno dobri, ali ja mislim da dolazi puno teže vrijeme i možda je htio izbjeći to stanje, prema tome i odgovornost koju to nosi. Mislim da novom ministru, ko god bio, će biti jako težak zadatak. Mislite da je kukavica da bije? Pa neću reći da je kukavica, neću tu riječ koristiti, međutim treba i ostati kad je teško. I kad je teško, ja sam osobno jako bio protiv tajminga uvođenja eura. Mislim da Hrvatska nije spremna za to, nije trenutak. I mislim da na neki način tržišta to prepoznaju. Dakle, hrvatski građani, uvjeren sam, neće imati korist od nove valute, ništa neće se preko noći promijeniti, a naše slabosti, podsjetit ću, mi smo ranjiviji nego što bi trebali biti, ostaju. Ostaju i dijelom je zato odgovoran i ministar Marić. Je li ovaj ministar ulijeva povjerenje da će se moći nositi sa ekonomskim izazovima? Ne, ne. Dakle, ja sam imao više polemika sa raznim ministrima i bivšim Čorićem i drugim. Ja još nisam dokučio koja je njihova ekonomska vizija. Dakle, nisu jasni oko toga koja je uloga države u realnoj ekonomiji. Imam dojam da HDZ i dalje ima problem sa nasljeđem socijalizma, puno toga zaostaju u ekonomskim idejama, rekao bi. Dakle, i Filipović i ovaj novi, nagađa se da će biti potvrđen. Mislim da nedostaje hrabrost da jednostavno kažu jasno i glasno da udjel ukupne države u Hrvatskoj je previsok i zato mi stagniramo u odnosu na druge zemlje. Oni vole poluge moći, oni vole upravljati ekonomijom, tako vide svoju ulogu, a mi plaćamo visoku cijenu za to. Tako da ne očekujem ništa posebno od novog ministra, svakome želim dati šansu, međutim ponovit ću, uz sve što je ministar Marić dobro radio, imao je jako puno propusta, upozoravao sam na vrijeme za to i snosit će odgovornost. Mislite li da vlada može nastaviti ili treba ići na nove izbore? Gledajte, ja nemam ništa protiv novih izbora, to je odluka na HDZ, međutim, mislim da imaju jako puno razloga odgoditi nove izbore, stvari ne idu u dobrom smjeru. Međutim, reći ću nešto, evo, dati ću jednu prognozu, mislim da za godinu dana će stanje biti još teže i da Plenković bi trebao o tome razmisliti. Možemo li ostati na istoj gospodarskoj platformi? Hrvatska je izgubila Washingtonu spor protiv MOL-a, platit će se milijarde, čiji je to propust i čija odgovornost? Gledajte, tu ima jako puno krivnje, rekao bi. Prvo, u procjeni da su naši argumenti tako jaki da treba ići na arbitražni sud. Ta procjena očito je bila kriva, to će koštati sad hrvatske obveznike jako puno. Bilo je tu zalaganje da se pokušamo nagoditi sa MOL-om i izbjeći ovaj ishod.
to se odbacilo. I ljudi koji su inzistirali na tome bi trebali odgovarati, i ti ljudi. Prema tome, ustrajati u nešto što na kraju se pokazalo štetnim za nas, ljudi će morati za to odgovoriti. Ja neću nikoga imenovati, međutim, rekao bih da cijela ta priča oko INE, MOL, nažalost moram konstatirati da veliki dio odgovornosti leži na hrvatskoj strani. Ne samo na mađarskoj, nego na nemaru, na neodgovorno ponašanju hrvatske politike.